U proteklih 20 godina o seksualnom zlostavljanju u Domovinskom ratu govorilo se mnogo, a o pomoći žrtvama gotovo ništa. Žrtve, uglavnom žene, ali i muškarci, nikad nisu dobile dokaz državne brige, pripadajući status pravni lijek odštetu. Stoga Ministarstvo branitelja ovih dana predstavlja novi zakon. 20 i više godina Hrvatskoj je trebalo da odluči donijeti posebni zakon kojim će priznati žrtvu osoba seksualno zlostavljanih u ratu. Za to vrijeme počinitelji su na slobodi, što više neki žive slobodno, među nama sa žrtvama. Ja vjerujem da i donošenjem ovih zakona i sve da će se, ponavljam, da će se žrtve odlučiti progovoriti, pogotovo u institucijama, i da će na osnovu svojih iskaza, na osnovu svojih svjedočanstava Državno odvjetništvo i MUP i svi oni koji su nadležni za procesuiranje i dovođenje onih koji su počinili najteže ratne zločine pred sud, da će aktivno odraditi svoj posao. Hrvatska je, čini se, napokon shvatila da postoji prešućeni ratni zločin. Imamo, tvrde branitelji i stradalnici, samo dvije mogućnosti: postati dio šutnje ili progovoriti i spriječiti da upravo zbog šutnje žrtva ne bude još jednom ponižena. Iz udruge Dokumenta tvrde pak, predloženi zakon je loš. To je vrlo, vrlo loša poruka svim ostalim stradalnicima i zakon zaista, kako se najavljuje, on ide sada u proceduru. Ne znam uopće kako ga i mijenjati, jer ono što još jednom naglašavam, mi smo zapravo tražili jedan sveobuhvatni zakon koji bi riješio probleme svih civilnih žrtava rata, bar po pitanju obeštećenja. Prema podacima Državnog odvjetništva, ratni zločin silovanja počinjen je na štetu 57 žrtava, pretežno žena, iako je broj žrtava znatno veći. Kazneni postupak pokrenut je protiv 36 počinitelja. Samo njih 15 je i osuđeno. Naš gost je ministar branitelja Predrag Matić. Dobar vam večer, ministre. Dobro večer vama i svim gledateljima. Zašto zakon o žrtvama seksualnog nasilja, a ne zakon kojim bi se riješio problem i ostalih žrtava? Više je razloga, evo čuli smo ovdje u prilogu aktiviste Dokumente koji je rekao nešto vezano uz taj zakon. Dakle, Zakon o civilnim žrtvama je jedan veliki sveobuhvatni zakon koji, nažalost, Hrvatska u ovoj trenutnoj gospodarskoj situaciji nije u stanju napraviti. Međutim, mi ćemo ga raditi, a pričekat ćemo neko bolje vrijeme za materijalnu situaciju. Međutim, htjeli smo izvući iz te populacije, stradalničke populacije, ovaj jedan specifikum, to su žrtve seksualnog zlostavljanja, priča o kojoj se 23 godine šuti. Koliko imamo žrtava? Mi smo radili smo jedno istraživanje zajedno sa sociolozima s Filozofskog fakulteta. Oni pretpostavljaju da bi brojka mogla biti do 2500. Dakle, tek sada kad zakon krene, onda ćemo stvarno vidjeti o kojoj se brojci radi. Naravno, zbog, ponavljam, specifičnosti situacije, vjerojatno nikada nećemo saznati pravi broj onih žrtava. Međutim, mi smo tu da im pomognemo i da im pružimo ruku. Koja će prava žrtve moći ostvariti zakonom? Više je prava koje će žrtve seksualnog zlostavljanja moći obaviti svojim zakonom. To su psihosocijalna pomoć, smještaj u veteranske centre kada ih osnujemo, obavezno i dopunsko zdravstveno osiguranje, besplatno naravno, medicinska rehabilitacija i naravno novčana naknada. Koliko će to sve stajati državu? Imate li neke izračune? Dok, kao što smo rekli na početku razgovora, dok ne vidimo o kojoj se brojci stradalnika, žrtava ovoga ratnog zločina radi, mi ne možemo govoriti i upravo smo zbog toga ostavili da ova zadnja točka, pitanje novčane naknade, riješimo je naknadno. Mi radimo, snažno radimo na tome unatoč mnogim kritizerima koji pokušavaju. Sve što čovjek radi u ovoj državi podložno je strašnoj kritici, ali još više kritizerstvu što razočarava. I mi ćemo učiniti sve. Zajedno, naravno da će najviše leđa podmetnuti hrvatska vlada, ali i naši prijatelji iz Europske unije i svijeta. Radimo jednu veliku međunarodnu donatorsku konferenciju, osnovat ćemo fundaciju i kada taj fond bude napunjen, u međuvremenu ćemo znati o kolikom broju žrtava se radi. Kako će žrtve trebati dokazati da su bile žrtve? Koju će dokumentaciju vam morati donijeti? Da, hvala vam što to pitate. Dakle, ovaj zakon koji mi radimo, to nije zakon progona. To je zakon jednog poštovanja, jednog priznanja žrtve i mi ćemo to raditi na jedan humani način. Ove žrtve koje se nama jave, mi ćemo naravno morati po službenoj dužnosti, kada se one jave, predmete proslijediti Državnom odvjetništvu. Međutim, ovdje neće biti ispitivanja i neće biti žrtva ponovo traumatizirana ispitivanjem kada, kako i to se dogodilo. Dakle, imamo dobre mehanizme. Ponavljam, to nije zakon progona, to je zakon humanitarni gdje pružamo ruku žrtvi.
Znači, neće biti potrebno prikupljati neku dokumentaciju, neke svjedoke, Ne, suočavati se. samo nešto najosnovnije i mogu obećati žrtvama da će to biti posljednji puta što se nas tiče da moraju iznositi tu tešku i tužnu priču. I vi ste bili žrtva seksualnog zlostavljanja. Da, Bili ste logoraš u Sremskoj Mitrovici. kao što je poznato, ja sam zajedno sa svojim prijateljima iz Vukovara, braniteljima i civilima, završio u srpskim koncentracijskim logorima. Bio sam, kao i većina mojih suboraca, u 3 koncentracijska logora i dečki znaju, to su najčešće oni dolasci i odlasci, čuveni špaliri. Dakle, u seksualno zlostavljanje spada i kategorija udaraca u genitalije, čime smo svi bili izloženi. Ja mogu reći da sam prošao puno bolje od drugih, međutim znam da neki moji prijatelji imaju velike posljedice zbog toga, kao što su sterilitet, impotencija i karcinogene bolesti. Jasno. Što će biti sa srpskim žrtvama zlostavljanja u hrvatskim logorima, a koje nemaju hrvatsko državljanstvo? Dakle, sve hrvatske žrtve sa hrvatskim državljanstvom će biti obuhvaćene ovim našim zakonom, a ukoliko su na području Republike Hrvatske takvoj vrsti zločina bile izložene osobe koje nisu našeg državljanstva, one će to morati potražiti zadovoljenje i satisfakciju u svojim domicilnim državama. Ministar, hvala vam puno na dolasku u Treći dnevnik. Hvala vama.